Halo, žuti, jel to opet žena? E, vidi, ti samo veži uzce, ostan na vezi. Evo, našao sam ga, može soma izvući. To ti ne gasiš telefon? Što bi ga gasio? Dobra mreža. Javite svima da što prije počnu koristiti Halo. Što nas je više, više vrijedi. Vidi, ha, nisu vjerovali. Halo, plati manje.